Dragi moji zemljaci, javljamo se iz Trsta, gdje živim već 36 godina. Hoću da govorim nešto u vezi sa kandidaturom predsjednika DPS partije gospodina Mila Đukanovića, da kažem ono što ja o tome mislim. Gospodina Đukanovića sam upoznao 2001. godine, kad sam jedno vrijeme trenirao u košarkaški klub Budućnost. I imao sam prilike u ovih 15-16 godina da nekoliko puta sjedim zajedno sa njim i da pričamo o mnogim stvarima koje su pitanje sporta, koji se jako dobro razumije ovaj naš košarkaški sport, ovaj ugodno priča sa njim i, po pitanju naravno dnevne politike. Kako sam ja jako političan čovjek od mladih dana, ja čitam sve novine od prve stranice, sljedeći događaje koje su se dešavali u zadnjih godina, zadnjih 20. godina na prostorima bivše Jugoslavije, mislim da je Milo Đukanović jedan od najboljih koji sam čuo da govori i šta govori, najpametnijih, i da je on prava ličnost za predsjednika Republike. Onim koji govore o dugovječnosti na političkoj sceni gospodina Đukanovića, moj odgovor, zamislite Ameriku sa Obamom na 16, 208, na 24, 208 godina, zamislite svijet koliko bi bio bolji, i razmisliti malo zašto najrazvijenija zemlja svijeta mijenja ustav da bi si Jinping nastavio da rukovodi zemljom. Sve vas puno pozdravljam i želim vam svako zdravlje i sve dobro u životu.